Kako bi se olakšalo kretanje gradom, grad Pula nabavio je 150 električnih romobila koji su svojevrsna nadogradnja javnom prijevozu. Međutim, radi izmjena Zakona o sigurnosti prometa na cestama, definirati će se nova pravila i obaveze, te će se svi korisnici e-romobila morati prilagoditi novim zakonskim uvjetima. Uvođenje e-romobila na području grada Pule rezultat je ugovora grada sa tvrtkom Sustav javnih bicikala d.o.o. A temeljem toga ugovora sugrađani su mogli uglavnom koristiti e-romobile na neograničenom području. Međutim, pojavile su se neke problematike korištenja tih prijevoznih sredstava. Razgovarali smo o tome sa pročelnikom Upravnog odjela za komunalni sustav i upravljanje imovinom grada Pule. Ali ste se susreli s nekim problematikama tokom korištenja? Pa u svakom slučaju bilo je dosta problema u korištenju, znači koristili su se u pješačkim zonama. Zatim najveći problem na koji su ukazali i naši sugrađani je upravo to da se električni romobili ostavljali na svim lokacijama u gradu Puli, što je na neki način stvaralo poteškoće i u prometu, a s druge strane nije pridonijelo uređenosti našeg grada. Međutim, to isto tako je u budućnosti će biti regulirano i zakonom, odnosno da se električni romobili mogu preuzimati i ostavljati isključivo na uređenim i za to predviđenim mjestima. Grad Pula je predvidio 10 takvih lokacija na obodu starogradske jezgre, a kroz korištenje će se vidjeti i ostale lokacije koje su građani koristili za preuzimanje, odnosno ostavljanje električnih romobila. Za korištenje električnih romobila potrebno je na pametni telefon skinuti aplikaciju Tier, a za korištenje bicikala aplikaciju Nextbike. Isporučitelj usluge je razvio aplikaciju, znači romobili se mogu koristiti naravno skidanjem te aplikacije, definiran je cjenik, cjenikom je predviđeno 7,5 kuna plaćanje 7,5 kuna za otključavanje električnog romobila i 1,80 kuna po kilometru. Isto tako, ukoliko platite 40 kuna, omogućen je neograničen broj otključavanja električnog romobila. E-romobil je praktičan, ekonomičan i ekološki prihvatljiv. No vozači romobila uskoro će se morati prilagoditi novim pravilima u prometu. Novine u zakonu predviđaju, znači, pomoćna sredstva, osobna prijevozna sredstva koja su pogonjena, znači romobili koji su pogonjeni na motorni ili na električni pogon, snage do 0,6 kW i koja ne mogu razviti brzinu veću od 25 km na sat. Naravno da će u budućnosti svi oni korisnici takvih prijevoznih sredstava morati koristiti kacigu, neće moći upotrebljavati mobitel, neće moći koristiti slušalice i morati će u svakom slučaju za korištenje korisnik će morati imati više od 14 godina. Zanimljivo je to što u samim aplikacijama je moguće jasno i jednostavno vidjeti lokacije s kojih su dostupni bicikli, e-bicikli i e-romobili, kao i uvjeti pod kojima se isti mogu koristiti. Naime, sve veći broj ljudi koristi ovaj moderan, brz, jeftin i prije svega zdravi i održiv oblik javnog prijevoza. Za sad je u Hrvatskoj više od 100 000 registriranih korisnika usluga Nextbike.